nestala je vaša osoba ili nije nestala, ali znate da ima nekih tajna. Možda ne znate što vam taji, što vam krije ili zašto je otišla i niste nikada saznali što se krilo ili što se krije iza toga. Ako je to vaše pitanje, onda ste ovdje dobrodošli na mom YouTube kanalu Jana Mystic, ja sam Jana. Sve vas srdačno pozdravljam, volim vas puno i pozdravljam vas danas iz lijepog Soluna, Grčke Thessaloniki, od velikog Aleksandra. I želim vam sve najbolje, šaljam vam puno snage, puno ljubavi i sreće, naravno, i zdravlja. Danas ćemo imati opet tri grupe. Odaberite jednu ili pogledajte sve tri. Prva grupa vam je ozdravljenje, liječenje. Nadam se da to vidite dobro. Danas je drugačija kamera jer nismo na istom mjestu. Onda imamo pozitivno mišljenje, pozitivne vijesti. Druga grupa, broj 47. Treća grupa, 34. To vam je kobra, zmija. Sada odlučite za jednu od tri grupe. Stavit ću ja vama to sada još malo gore. Da to vidite malo, nadam se da neće, kako da ja to stavim, kobra, ptica i liječenje. To su vam to. Idemo na čitanje. Kakve su to tajne? Da, vaša osoba je u nekim raspravama. Moglo bi se ovdje raditi i o sudu. Misli na neki dobar ishod. Ovo mogu biti i neke odluke banka, policije, sud, svega mogućeg. Misli na dobar ishod u poslu. Misli nekako na ljubav, da je to nekako intriga, da taj ugovor nije baš nekako, kako da vam kažem, najugledniji, tako bi ga rekla. I bit će tamo još briga u vezi rada, posla vaše osobe. Ovdje ima obitelj, ovdje ima tajna u vezi nekih ugovora u obitelji, sastanka sa nekom ženom koja je sama. Ovdje izgleda da s jedne strane ovdje se radi o tome da se treba rastaviti od nekoga sa kim smo bili prije zajedno, što se tiče posla i što se tiče veze. Dobit će vaša osoba neku vijest, ali to će trajati još puno dulje. Vi ste ovdje u prošlosti. Bilo je ovdje ugleda sa vama. Ali i ljubavi, ugleda, svega je ovdje bilo. Osjećali ste se sa vašom osobom kao da ste obitelj. I onda je došlo od jedan puta do jednog žalostnog završetka. Izgleda da ste ovdje dobili neke
žalosne vijesti ili ste saznali nešto ili niste dobili vijesti, to je isto žalosna vijest kada ne dobijete vijesti, odjedan puta neko nestane i ne javlja se više. I izgleda da ovdje je bila neka druga obitelj između vas. Ali moram vam reći da će ovdje doći još u prošlosti. Da će ovdje doći u budućnosti do transformacije u ljubavi. I to će biti, ako ste još u vezi sa vašom osobom na neki način, onda će ovdje doći do kraja. Onda će to vaša osoba završiti. Ako niste u vezi sa vašom osobom, vaša osoba ovdje misli na to kako da dovede njen rad, njene odluke, sve to nekako do jednog dobrog kraja. Onda, ako ste vi oni koji ste ostavljeni i vaša osoba je otišla zbog drugih osoba negdje dalje, drugdje, radi neki drugi posao, to znači ako se ovdje radi o okolini i uvjetima zašto je vaša osoba otišla, onda vam moram reći da vaša osoba radi na tome, i doći će iza puno toga što je bila prevara uskoro i da će ovdje doći do transformacije i da će ovdje ta transformacija dovesti do jednog sretnog preokreta što će biti kao jedan poklon za vašu osobu, ali treba će još vremena jer ovdje bi vaša osoba trebala dobiti neku vijest u vezi financija, možda iz prošle veze, da očekuje neki novac, da očekuje neke odluke, ali ta vijest će zakasniti. Doći će ali do dobrog završetka, ta vijest će doći. Ta vijest je iz daleka, mislim da sam vam već rekla. I da će to, ta vijest će preokrenuti sve što je bilo do sada. Trenutno ima ovdje kao da je vaša osoba u rastavi i to će se isto dobro završiti. Jer ovdje se radi o tome da je vaša osoba bila sa nekom osobom koja je bila dobro situirana, možda je imala novac, možda je imala neko imanje. Nešto što je pomagalo i osoba ovdje sa kojom je bila zajedno, izgleda da ste vi bili treća osoba ili ste možda samo surađivali, što sada ovdje ne vidim, ali da ova osoba misli na jednu sretnu vezu i na jedan sretan završetak ove rastave, što može značiti dvije stvari. Ova osoba misli na to, ako su se rastali, da se opet pomire i da ideju u jednu sretnu vezu, što je prevara, velika prevara. Da ovdje opet počnu nešto iz početka zbog financija toga, što je već bilo u prošlosti, i da se ovdje opet prevare i opet će doći do kraja i preokreta. Ako vaša osoba se još nije rastala i sada je u pokretu rastave, onda će ovdje doći do rastave, radimo ovdje, i osoba vaše osobe, to znači da treća osoba koja je između vas, će gledati na jednu drugu vezu. To znači misli na to da se
rastavi, rastane od vaše osobe i da ide u jednu novu vezu. Kako god, ovdje će biti prevara, ovdje će, kako god oni misle zajedno, ovo nekako nema iskrenog dobrog završetka. Ovdje je kao da vara jedan drugog. Da li je to u vezi u rastavi, u vezi toga kako će podijeliti ono što su imali do sada? Da li je o tome da još jedan puta počnu nešto gdje su sada u dogovoru da se rastane i kažu nije baš to najbolje sada, niti za jednog, niti drugog, oboje gubimo, daj da pokušamo još jedan puta. I to ne izlazi. Ne izlazi u nikom slučaju sa njima. Sa vama sada je ovisno o tome, to je kao prvo što je bilo sa vama, to je bio jedan skandal. Jedan skandal što se saznalo i to je dovelo do toga da se vaša osoba trebala od vas povući. Vi ste mislili na jednu sretnu obitelj, da imate jednu sretnu vezu sa vašom osobom i tu je bilo tajna u vezi različitih pokreta u poslovnom smislu i osim toga vam moram reći na vašoj osobi leži bolest, što bi moglo značiti da vaša osoba ima neku bolest koja ju opterećava. Nemamo zato još neke dijagnoze. Ne znamo o čemu se radi. To znači ovdje bi se moglo raditi u bilo čemu. Moglo bi se raditi o tome da je vaša osoba depresivna, da je zabrinjena, jer hoće sa svom silom doći do uspjeha u njenom radu i to se sve odugovlači, ne ide napred i treba puno više vremena. Sa druge strane, ovdje treba dovesti jednu odluku što se tiče ljubavi i to je transformacija, da završi nešto i da počne nešto novo. Da vidimo ovdje još jedan puta, jer ćete nama reći nešto o bolesti ove osobe. Neće, hoćete? Bolesti ove osobe, o čemu se radi? Ovdje se izgleda radi o tome da ova osoba puno brine o tome kako će se riješiti jedne veze da uđe u drugu. Izvinite. Da vidimo kako osjeća ova osoba za vas. Kako osjeća za vas. Kako osjeća za ovu drugu osobu. Kako osjeća za ovu drugu osobu. Kako misli za vas? Kako misli za ovu drugu osobu? Tako vam mogu reći sada, vaša osoba osjeća, ova osoba je zaljubljena u vas. Kažemo ovako. Ova osoba, vi ju privlačite, i ona je u sedmom nebu, sve vidi ružičasto kada misli na vas, osjeća za vas veliku ljubav, ljubav njenog života i to hoće, neće to otpustiti. Tu se osjeća dobro, tu se osjeća ugodno, a kod ove druge osobe osjeća da nije uspjela, da je ovdje zakazano. Zakazale su oba dvije osobe,
nema uspjeha i ovdje ima i jedan je drugoga izdao, ima ovdje ljubomore i ima ovdje velikih problema. Da li ova veza će se još jedan puta ponoviti? Kako to ide sa vama dalje? Da li će ovdje doći do preokrata između vas dvoje? Između vas dvoje, što kaže ovo gore. Uh-huh. Vidite, između vas dvoje moram vam reći da ovdje se radi o tome da ovdje ima tajna, ovdje ima nekih negativnih, nešto se otkrilo ovdje što je jako negativno i ovdje ima puno, puno strahova, može se raditi ovdje u velikim razlikama, da je vaša osoba zaključila da to nije moguće i da ne zna kako ide dalje, ne zna od kuda dobije pomoć, nekako je u nekom kutu gdje ne zna van, ne zna što i pred čim se nalazi. Izgleda da vaša osoba vas jako voli, sanja o vama, osjeća se ugodno, osjećala se ugodno za vama, ali da se ovdje ta veza izgubila i da vaša osoba ne zna na čemu je sa vama, gdje ste, što radite, možda zna i što radite, ali ne zna da li bi vi čak uopšte ušli u tu vezu i tu je nekako negativna. Ovdje su u ovoj drugoj vezi sa ovom drugom osobom se radi o tome da će to raščistiti i da će se osloboditi duhovno i što se tiče osjećaja jedan od drugog. To znači ovdje neće ići dalje. Da li će neki pokret napraviti vaša osoba prema vama. I ovdje u ovoj vezi se radi s jedne strane o tome da je tu bilo skandala za koga vi ne znate, što se tiče vas, da je ovdje imala jednu vezu koja je bila poslovna veza, ali ovdje je bilo i ljubavne veze u kojoj nije bilo ljubavi i tajna vaša osoba je da je voljela vas, a ne ovu drugu osobu i sada se rastaje. Da li će napraviti neki pokret prema vama, vaša osoba? Vaša osoba hoće jedan novi početak sa vama i vaša osoba se oslanja na dragog Boga i nebo, da to dovede u pravi, donese, dovede, da to naprave od gore u pravo vrijeme. Da li će ovdje biti susreta još jedan puta sa vama? Ovdje moram vam reći, nemojte očekivati previše, jer vaša osoba to hoće jednostavno, čekat će na to da se to nekako riješi na jedan drugi način, da se tu umiješa dragi Bog i anđeli. I vaša osoba je ovdje malo ponosna, neće vam to misli na to i kaže to će sve proći, nema ovdje nekih darova, izgleda da vi ne donosite te uvjete sa sobom u njen posao,
koje je dovela ova druga osoba. Ovdje se rastala vaša osoba od vas jednostavno samo poslovno. Savjet za vas od anđela. Vidite, ovdje ste dobili, ovo je sudbinska veza, ovdje ste dobili jedan ubod u srce, u leđa, i ovdje je trebalo raščistiti vaše rane, trebali ste se raščistiti vi, doći opet u vašu snagu, ići vašim putom, imati pouzdanje, i iza toga se krije sudbina, to je tako željeno od neba da se ovdje dođe u čistoću. To znači, ako ovdje ste imali neku nečistu vezu, to je služilo tome da se ta veza raščisti, da i u budućnosti idete sa čistim računima dalje i da se sve poboljša i da ozdravi. I treba vam reći, ovo je sudbinska veza. Bili ste uvijek zajedno, bit ćete uvijek zajedno na duhovnom putu i ima ovdje stvari za koje ne znate. Želim vam sve najbolje, puno sreće, puno zdravlja. Do drugi puta, volim vas puno, hvala na gledanju. Da vidimo o čemu se ovdje radi. Što nama daje ova osoba? Ovdje imamo neke misli. Misli nešto o vezi. Neke ima razmišljanje da nešto zaostaje. Ovdje su brige i ovdje se pokazuje opet jedna tajna. Ali to vam je neka tajna. Što je nešto službeno. Da vidimo šta će se tu razviti. Vidi se ovdje da vaša osoba ima puno ljubavi u ovoj vezi. Ali vi ste ovdje i u njenim mislima. Ovdje na prvi pogled izgleda da vam vaša osoba nešto taji što se tiče financijalnog, što se tiče novca, što se tiče nekih vrijednosti. Da ovdje da li vama vaša osoba želi nešto dati, nešto prevesti, nešto iz ljubavi da vam da? I doći će ovdje do velikih briga zbog nekog puta, putovanja. Jer će biti nekog oficijalnog susreta, sastanka, dogovora u vezi nekog putovanja. Velikog putovanja. I vaša osoba želi za vas da ste nekako osigurani. Vi mislite da vas vaša osoba vara, ali te misli odlaze, da vidimo kuda će ići te vaše misli. To vas nekako previše se zabavljate, previše mislite, jer vi mislite u toj tajni, to su puno, da bi ovdje moglo doći do oboljenja, tuge, žalosti, do depresija. I na vašoj osobi
je neka vijest. Da vidimo o čemu se ovdje radi. Vidimo ovdje i nekog savjetnika, nekih savjetnika koji su pored vas. I vaša osoba to što želi je da ima jedan dobar život i da je u jednom ugodnom, dobrom društvu u budućnosti. Neke odluke. Ovdje izgleda da vidimo ovu tajnu, o čemu se ovdje radi. Karte su pale dole. Nešto je pokušala vaša osoba ovdje učiniti. Što se tiče ovdje nekih putovanja, kao da je išla na put i da će se vratiti, ali ono što je htjela učiniti, ono što je htjela postići, da nije postigla i da je ovdje već došlo do neke odluke i tu će još biti razgovora. To će doći do razočaranja. Ima jednu vijest nad sobom. Stvar je u tome da je vaša osoba primila pogrešne savjete. Upustila se na te pogrešne savjete. Na neki posao, na nešto što nije moguće tako postići, napraviti kako je ona to željela. Da vidimo o kojem poslu i o čemu se ovdje radi. Ne vidim da su ovdje neke stvari što se tiče neke druge žene. Ali vidimo ovdje, ili neke druge osobe, ali vidimo ovdje negdje je htjela vaša osoba imati više moći, nešto više postići i to nije uspjelo. Da vidimo što je ovo što dolazi prema vama. Zašto vi imate te misli da ste ovdje prevareni i nekako istani? Što vas ovdje muči? Što vas ovdje muči? Zato vas muče neki novi planovi. Hoćete nešto negativno što je bilo u prošlosti. Hoćete od toga otići. Želite to krenuti sve u pozitivnu energiju i nekako se ovdje dešavaju sve stvari jako, jako brzo. O čemu se radi? Radi se o tome da otiđete od nekih neprijatelja, od nekih strahova i neki ono što ste izgubili ili niste dobili, da se sa tim pomirite i da to ostavite u prošlosti.
O tome se radi. Nešto vas muči iz prošlosti. Možete sada brzo pokrenuti te stvari. Što želi vaša osoba u vezi vas, jer ovdje misli isto i na vas. Vaša osoba ovdje, ne znam sa kim je, ali vaša osoba ovdje misli na neke neprijatelje. U vezi vas, kao da je strah da dođete iza nečega što je uradila u prošlosti. Da vidimo još jedan puta što je to, jer ovdje vidim samo poslovne stvari. I da treba zato preuzeti odgovornost prema vama. O čemu se radi ovdje? Dragi ljudi, ovdje se radi o nekim putovanjima, o nekim promjenama, i što se desilo ovdje. Ako vaša osoba ima neki posao gdje putuje, dolazi, odlazi, ili ne znam, ako ima neko poduzeće sa koje je htjela napraviti nešto dobro, to joj nije izašlo. Radi se o tome da hoće nešto učvrstiti. I to je jako tvrdoglava o tome i želim da to napravi što je za napraviti u svakom slučaju. Da li vi znate za to? Jer tu je nešto zastalo što ne ide na neki način dalje. I ovdje je vaša osoba napravila neke krive pokrete, pogrešne pokrete, za koje sada treba preuzeti odgovornost. I to želi ona nekako potajno, bez da vama to kaže, napraviti i da to preokrene opet u pozitivu. Pozitivu. Da vidimo da li će nam još reći nešto što je to dalje. Moram vam reći da vaša osoba ovdje ima neke pogrešne prijatelje. Ne kaže mi dalje o čemu se radi ovdje, ali to što želim ja znati, kako osjeća vaša osoba za vas. Kako osjeća vaša osoba za vas? Kakvi su njeni osjećaji prema vama? Nema vaša osoba namjeru da vas ostavi ili vaša osoba osjeća se ugodno sa vama, prema vama ima ugodne osjećaje i nekako to želi sve lagano što misli u vezi vas. Misli u vezi vas da ima ovdje velikih razlika. I jedan od vas dvoje nekako je tamo kao da se pruža ljubav, ali druga strana tu ljubav neće prihvatiti. Iz kojeg razloga uvijek, jer je to sada razlika u godinama, jer je to razlika da živite jedan u jednom mjestu, drugom mjestu. Ovdje se radi o velikim razlikama i jedan od vas dvoje osjeća da to ne može prihvatiti, neće prihvatiti ili je uvrijeđen ili su se već ovdje desile neke veće nezgode i nema više povjerenja
i jednostavno ne vidi ovdje da ta ljubav iz početka cvate i okreće glavu na drugu stranu, da to neće prihvatiti tako kako treba. Ovdje vidim nema povjerenja. Nedostaje povjerenje, jer oba dvoje nekako kao da kažete dobro, vidjet ćemo kako će to biti, znamo da ima ovdje ljubavi jedan za drugoga, ali još ne znamo kako ćemo sa time obilaziti. To znači, kao savjet, budite malo više iskreni jedan prema drugome i otvorite se više jedan prema drugome. Da vidim još malo samo kakva je ova vijest. Na vašoj osobi je još jedna vijest. Kakva je to vijest? Jer ta vijest vašu osobu muči. I to su neke odluke. Ne znam o čemu se radi. Radi se o nekim poslovima, nešto što nije uspjela. Radi se o nekoj osobi, neka mlađa osoba, muška osoba je dala tu vijest i sa tom će se još i sresti. To vidim i ovdje gore. Da vidimo o čemu se radi u ovoj vijesti. Ovdje se izgleda radi o jednoj velikoj prilici, ali uvijek se iznova pokazuje, ako je to ulaganje novaca, ako je to kupovina kuće, neke imovine, ne znam čega, da morate paziti sa kim pravite ovdje neke ugovore, sa kim dogovarate, jer izgleda da ovdje imate posla sa krivim ljudima. To je sada tajna vaše osobe, što vam neće reći, negdje se zapetljala i ne želi vama to reći. Kako će ići vaša veza dalje? Kako će ići to u budućnosti dalje? Ovdje će biti puno razmišljanja, ovdje ćete doći iza toga, to je neka zamka. Zamka što se tiče poslovnog. Što se tiče poslovnog je zamka i da vidimo još jedno kakvoj prevari, kakva istaja je to što je u vašoj glavi, o čemu se radi ovdje. Ovdje vam se nešto uzelo, jedan dio sreće. Neće mi reći više. Što preporučuju anđeli? Anđeli kažu, ovdje ima tajna. Opet izlaze te tajne za koje ne znate. Vaša osoba vam neće to reći. Da vidimo jer ćete vi ipak doći iza te tajne. Jer ćete otkriti tu tajnu. Jer ćete otkriti tu tajnu o čemu se radi. Jer ćete ipak saznati. Vi to tražite. Vi ćete to tražiti. Ne puštate. Da li ćete dobiti jedan odgovor, ali izgleda da vaša osoba, izgleda da ćete dobiti jedan odgovor. Kakve prirode će biti taj odgovor? Vidite, ovdje je vaš savjet. I ako ne znate te stvari kako su, ne trebate niti puno tražiti, jer ovdje ima ljubavi, ovdje ima uspjeha, ovdje ima od svega. I kod vas se radi u pravoj ljubavi i možete se upustiti i boriti za tu ljubav.
To vam je sreća i nekako vidim ovdje da trebate više razgovarati, imati više povjerenja i dopustiti vašoj osobi da vam pruža ljubav, da uzmete tu ljubav ili da pružate ljubav vašoj osobi i ona se treba otvoriti. To vam je to za ovaj puta. Hvala lijepa, volim vas puno. Do drugi puta, sve najbolje. Da vidimo o čemu se radi ovdje. Kakvu tajnu ima ova osoba, što misli, što želi. Vaša osoba i ovdje i ova osoba misli na nešto što treba uraditi, a tu ima velikih briga. Velikih briga na nekom radu, na nečemu što radite i radi vaš, ili radi vaša osoba. Je misli na neki put i na sretnu ljubav. Gleda da se ovdje treba još dobro razmisliti i raditi. Na tome, jer vaša osoba ovdje vidi da ima prepreka, misli na prepreke, ili čak na jednu drugu osobu, na obitelj. To bi mogla biti, na primjer, jedna prošla veza ili jedan prošli brak, gdje već ima obitelj ili gdje je vaša osoba u obitelji unutra. I tamo je izašla neka tajna koja sada pravi brige vašoj osobi, da vidimo o čemu se radi ovdje. Vaša osoba ovdje ima tajnu, imala je neku tajnu, neku prevaru, veliku prevaru u vezi jedne tajne, to znači vaša osoba je nešto saznala. Nešto je saznala što se tiče obitelji, nešto kao da se ovdje radi u nekim raspravama. To znači, saznaće još stvari u vezi toga. To će izaći van. A ovdje u vezi ovog rada i ovih planova će doći do oficijelnih ugovora, dogovora. Ovo se radi o nekom dogovoru što se tiče ljubavi. I to će ići na kratkom putu. Ovdje ćete dobiti neki savjet, to znači vaša osoba će dobiti neki savjet. Što se tiče njegove obitelji ili veze, to je kao jedan dar za vašu osobu. Nažalost, moram reći ovdje da iako ste imali u prošlosti jednu dobru vezu, ovdje je došlo do neke promjene koja pravi brige vašoj osobi. Moram vam iskreno reći da će ovdje još biti puno, puno rasprava. Ako i kako će to ići sa vama dalje. To treba pogledati naravno i s vaše strane. Jer imamo ovdje dvije strane gdje vaša osoba ima ovdje nešto iz prošle veze. Iza čega će doći, što pravi prepreke
i gdje će doći do obiteljskih odluka. Ovdje bi se moglo raditi na primjer, to će biti za svakoga drugačije, o njegovoj prošloj vezi gdje ima dijete i tamo će biti odluka. I ovdje ima puno ljubavi prema ovom djetetu. To je već starije dijete, nije mala beba. I ta ljubav će dovesti do jednog dobrog završetka. Ovdje će biti sreće. To znači, ima ovdje jedna mogućnost, tu osobu koju je ostavila vaša osoba, da se vrati tamo natrag. Ovdje je bilo nekih razočaranja, bilo je nekih tajna. Izgleda da se ovdje vaša osoba posvađala ili se rastala od njene prošle osobe jer nije znala nešto ili nije nešto znala pravilno. Da vidimo ovdje ova ljubav, o čemu se ovdje radi, jer da li je ovo u vezi vas, da li se ovdje radi o nekim dogovorima, ugovorima na kojima radimo u vezi ljubavi sa vama, što ne mislim da je to tako, jer ovo vodi k jednoj drugoj obitelji. Ne. Da li je to za drugo? Za vas nije. Nije to za vas u budućnosti. Da vidimo da li se vraća opet natrag u staru obitelj. Ili u staru vezu, prošlu vezu, bivšu vezu, kako god hoćete. Jer ovdje će dobiti jedan dobar savjet i kroz taj savjet će biti i pobjede. I to se radi definitivno u vezi obitelji. Da li će se vratiti tamo? Pazite, ovdje se radi u nekoj zamki iz koje vaša osoba može još izaći. Da vidimo kako to ide dalje sa vama, kakav utjecaj to ima na vas. Ovdje se radi u puno zamkama, jer ovdje izgleda, ovdje će saznati neke prevare vaša osoba u budućnosti i to je zamka iza vas. Izgleda da je to dovelo među vama do svađe, do briga, do raspravljanja. Sa vama da li će ići ta veza dalje? Da li će se vaši planovi ostvariti, jer vidim ovdje da vaša osoba ima neke planove. Da li će se ostvariti planovi sa vama? Ovdje će biti nekih putovanja. Da li je to putovanje k vama ili vi k vašoj osobi? Ovdje se bi mogao promijeniti boravak, mjesto boravka. Da li je to k vama ili vi sa vašom osobom zajedno? Teško mi odgovaraju danas.
Da li je to za vama? Što to znači? Ovdje ima nekih tajna, kako se to uvijek iznova pokazuje i kaže ovdje da ima ovdje strahova. Da ima ovdje strahova i da ima ovdje tajnih uvjeta, tajnih stvari za koje vi ne znate. Da li ćete ostvariti vaše planove sa vašom osobom? Da li ćete ostvariti vaše planove sa vašom osobom? Aha. Uzmite to malo lakše i preuzmite odgovornost, kaže ovdje. Ne kaže mi da ćete to ostvariti. Jednostavno da to uzmete malo lakše, da promislite, da idete u jednu pozitivnu energiju, da se upustite i ako treba odskočiti, da odskočite i da preuzmete tu odgovornost i da idete dalje. Nekako neće, ovdje ima, nekako smo nepokretni, nekako nema mogućnosti da se to ostvari što vi hoćete ostvariti. Kako osjeća vaša osoba za vas? Kakvi su osjećaji vaše osobe za vas? Vaša osoba osjeća za vas da se osjeća pod pritiskom. To znači, neke ste stavili u kut, valjda u neku odluku i vaša osoba se sa tim što vi želite osjeća jako, jako pod pritiskom, toliko pod pritiskom da vidimo kako misli, što misli, što misli učiniti, jer meni se izgleda da ste vi negdje stavili vašu osobu negdje u kut i vaša osoba ovdje mi izgleda kao da želi pobjeći dalje. To mi pokazuje i misli o vama, razmišlja i nekako šalje želje, misli na vas, ima osjećaje, ali da vidimo još jedan osjećaj. Osjeća da ste jedan par, ali da niste zajedno, da vi ne spadate zajedno. Tako osjeća vaša osoba za vas. Žao mi je ovdje. Jako mi je žao. Da vidimo kako osjeća prema ovoj osobi gore. Brzo je pala. Ovdje je bilo neki osjećaj da ima nekih problema, poteškoća, početnih. Što misli prema tamo ovoj drugoj vezi, što želi tamo. Da, poklapaju se karte, nažalost moram vam reći da ovdje se radi o tome da se vaša osoba želi tamo jedan novi početak, ali jednostavno ne zna niti tamo gdje se nalazi. Gdje se nalazi, ne zna. Ne zna gdje se nalazi, ali želi u prošloj vezi jedan novi početak. Da li će se tamo ostvariti novi početak? Da li će se ostvariti novi početak sa vama ili će ići dalje? Dobro, ovdje će doći, u staroj vezi će doći vaša osoba iza nekih tajna,
nešto će saznati. Saznat će da je bila prevarena sa nečim, ali želi tamo novi početak. Sa vama, vama se ovdje preporučuje da tu uzmete nekako lakše, da odskočite kada treba odskočiti. Vaša osoba se osjeća nesposobna da nekako napravi neki potez. Ovdje bi trebala ubrzo napraviti neki potez i to je valjda bilo nešto prenaglo, prebrzo, jer vaša osoba je tražila put da otiđe. Bila je pod pritiskom, osjećala se pod pritiskom i otišla je. Da vidimo još jedno, da li će se vratiti. Da li ima ovdje povratak vaše osobe? Biće ovdje jednog sastanka, opet veselog, biće veselja, biće ovdje sreće. Ali stvar je u tome da kod ova sreća, to je da, meni se to čini tako kao da će se vratiti i da će vam reći, nažalost, te moram razočarati. I što su bili vaši planovi da ne može ići, prokoračiti dalje sa tim planovima koje ste imali vi zajedno. Da vidim ovdje još jedan puta. Da li će doći ovdje? Ovdje će se osim toga desiti nešto neočekivano, nešto komično. Što je savjet anđela za vas? Ne znam što da pitam ovdje, jer vidim, nažalost, vam trebam reći da će vaša osoba odlučiti da će ići makar na neki način u njenu bivšu vezu, jer će tamo nešto saznati da su stvari izgleda drugačije nego što je ona mislila i tražit će jedan put, samo jednostavno sada ne zna gdje se nalazi i kako da se vrati tamo, ali to izgleda da je bijeg od vas, tako da je negdje odlazi tamo jer se kod vas osjeća pod pritiskom. Vi imate život pred sobom, kaže ovdje, imate, možete doći do svega čega hoćete i pazite, ovdje ste pitani od sudbine, što ste naučili iz prošlosti, okrenite, niste na pravom putu i to može biti prava ljubav i možete se boriti, ali vaš put, to što tražite, izgleda od vaše osobe previše. Želim vam sve najbolje, puno sreće, puno zdravlja, puno ljubavi i dobrih odluka. Do drugi puta, doviđenja. Volim vas puno.